ste promijenili život, ponekad sve što je potrebno je da okrenete ploču. Spoznaj šta ti zaista nedostaje. Priča pod nazivom Lijeni soko iz moje knjige Pazi kojeg vuka hraniš. Neki kralj dobi na dar dva sokolića. Odmah ih je povjerio na dresuru, vrsno poznavaocu ptica od Nakon nekoliko mjeseci učitelj poruči kralju da je jedan od Sokolića izvrsno dresira. A drugi upita kralj. Žao mi je veličanstvo. Drugi se Sokolić čudno ponašao. Možda bolio od kakve rijetke bolesti, ali nikoga ne može pokrenuti sa stabla na koje je postavljen prvog dana. Jedan se sluga mora svakodnevno penati na stablo da mu donese hranu. Kralj! kojim se potajno mnogo više sviđa upravo taj drugi, sazove, veterinare, liječnike i stručnjake svih vrsta, no niko nije uspio privoljati sokola da poleti. Uposlio je dvorane, generale i najmudrije savjetnike, no niko od njih nije sokola mogao pomaknuti sa grane. Kralj je s prozora svog dvora prosmatrao sokola kako noćno nepomično stoji na stablu. Jednog je dana izdao proglas u kojem je zatražio pomoć svojih podanika ne bili se problem konačno riješio. Sljedećeg je jutra otvorio prozor i veoma se začudio kad je ugledao sokola kako ponosno leti iznad stavlo vrtu. Dovete mi čovjeka koji je to postigao, naredi kralju. Doveli su mladog seljaka. Ti, ti si privolio sokola letenje. Kako si u tome uspio da nisi čarobnjak, upita kralj. Mladić sramežljivo, ali zadovoljno objasni. Nije bilo teško veličanstvo. Odrezao sam granu na kojoj je sjedio, a sokol je tada shvatio da ima krila i počeo letjeti bog ponekad dopusti da nam odrežu granu za koju se svom snagom držimo kako bismo postali svjesni da imamo kriva ponekad nam je svima potrebno upravo to izmaknuti granu da shvatimo šta imamo posebno šta sve u životu možemo vidite taj sukob nikad ne bi poletio da ga okolnosti na to nisu natjerale da nije morao ne bi shvatio da je kada dosvaja najveće visine. Pa oko što i mi nismo svjesni kakve sve mogućnosti imamo, jer nismo spremni da se suočimo sa gubitkom te takozvane lažnije sigurnosti. Strah od gubitka onoga što imamo sputava nas da krenemo ka onome što možemo. Žargonski rečeno, uh, igramo često da ne izgubimo, ne igramo da pobijedimo je velika razlika. Jer Ralf Aldo Emerson je to odlično rekao ponekad, ponekad sve u životu što nam je potrebno jeste neko ko će nas prisiliti da uradimo ono što znamo da možemo. Kad uzmimo život je sam od sebe sazdan od uspona i padova, u koga Bog voli stavi ga na iskušenje. Mi samo na iskušenjima možemo i rast taj komfort, ta konforna zona ubija. Znate, to je ona, ona famozna priča o, o žabi i vodi. Šta se desi kad, kad žabu uh, ubacite u vrelu vodu? Ona no, odmah iskoči iz te vrele vodi. A šta se desi kad tu žabu stavite u hladnu vodu, pa tu vodu lagano zagrijavate? Pa se žaba malo opusti, pa kaže, ovo meni dobro za reumu, <laughs> za kosti i tako dalje, i u tom se skuha. E, to je ta zona komfora. To je ta neka lažna sigurnost u kojoj mi živimo, i zbog koje nismo spremni da živimo život kakav znamo da možemo i trebamo živjeti. Jel? Jedna studija kaže mene godinama proganja kaže da ljudi u, pro, u prosjeku danas koriste samo 9% svojih potencijala molim vas samo 9% svojih potencijala ja sam napisao na svojim društvenim mrežama u facebook instagram youtube što ljudi prate tiktok da su mnogi ljudi mrtvi, samo ih niko o tome nije oficijalno obavijestio. To, to je strašno. Pazite, 9%, zamislite kako vam mobitel radi na 9%. Pola funkcija ne može da funkcioniši. Dakle, ljudi jednostavno idu do život kao zombi. Život im se dešava. Jedu, piju, spavaju, ustaju. Idu na taj neki posao zato što moraju. Sve ja to razumijem, ali nije život samo to. Nedavno sam pročitao jednu zanimljivu knjigu u kojoj se govori da mi u prosjeku imamo samo 4000 sedmica pazite, to je strašno je kad život stavite u brojku. Naravno, naravno, samo Allah zna koliko će ko imati vremena na ovom svijetu, ali četiri sedmica mi imamo, to je neki otprilike 80 godina jel i tu igramo da ne izgubimo, ne igramo da dobijemo, jel, igramo nasigurno. A ovaj što bi se reklo ono, u prenesenom značenju. Dakle, zato što ne volimo, ne volimo talasanja, ne volimo izazove, ne volimo probleme, ne volimo drmanja, a a opet gospodar kaže, zar mislije ljude će biti na miru ostavljeni? Ako kažu, mi vjerujemo. Evo. Dakle, uvijek ćemo biti iskušavani na različite načine, svaki dan je na neki način test, a zapravo je to želja da, da, da mi rastemo, da se mi razvijamo. Evo vidite, to isto kad ovi momci koji ide bave se ovim, ovim bodybuildingom, oni znaju da kad dižete tegove, teg može samo rast pod većim utarećenjem. Znači, ono kad su pitali Arnolda Švacnegara koliko ti radiš ponavljanja u svojoj onim vježbama, kaže deset pa od tih deset koje je najvažnije, kaže ono jedanaest. <laughs> znači ono kad ne možeš više, to je, tih, to je to na kojem zapravo tebi mišić raste. Jav. I mi nikada nećemo znati koliko smo jaki. Kaže nikada neće znati koliko si jak, dok biti jak ne bude jedina opcija koju imaš. Znači život je izmakeo granu, izmakeo ti je granu, desilo se nešto. A I ti odjedanput put u sebi pronalaziš neku snagu za koju nisi bio ni svjestan da je imaš, a to je taj potencijal od, od znači, minus devet, jel? Znači, 91% još imaš da, da, da ispuniš i počinješ da kopaš i nogama i rukama da radiš. I to se često dešava, pazite Ljudi ostanu bez posla u nekoj, pod navodnim znacima, sigurnoj firmi. Kad smo kod toga, znači, čovjek je dobio Nobelovu nagradu zato što je dokazao, van svake sumnje da je samo nesigurnost sigurna. Znači, nesigurnost se definiše kobilje obilje promjena. Opet, ono što je gospodar rekao. Zar misli ljudi će na miru biti ostavljeni? Dakle, uvijek su promjene, uvijek su iskušenja, uvijek su izazovi. Ova, dakle, nema sigurnog posla, ali da se vratim na ovo. Desi se da ljudi ostanu bez tog posla, misle da je to kraj svijeta i onda odjedanput put pokrenu neki biznis, postanu milioneri, ultra uspješni i tako dalje i tako dalje, jer su u sebi pronašli snagu, jer su morali, bili su prinuđeni, nisu više imali te te takozvani prividne sigurnosti, te neke mreže sigurnosne za koju su mislili da ih zapravo čuva, da ne padnu, a zapravo ih sprečava da poleti. Znači zapravo ih sprečava da poleti. I tako ja sam nedavno sa svojim jednim prijateljem razgovarao, on je inače kardiolog, jer meni govori ima, znaš šta, kaže, ne mogu više, toliki mi je pritisak, stalno gore, dole, gore, dole, uspori, padovi, usponi padovi. Pa kaže ja njemu, pa stani, pa ti si kardiolog. Pa ti znaš šta znači neka geo gore dole? To znači da si živ. <laughs> Kad je ravna linija, mm, ti si mrtav. Ti si mrtav, tad si najstabilniji. Dakle, usponi padovi znači da si živ. Znači da si živ. I u tim usponima i padovima često a, gospodar znakove šalje na način da ih mi ne znamo potumačiti ispravno. Mi tražimo jednu stvar, dadni nam se druga, međutim vidimo da zapravo je to ono što nam je trebalo i treba znati tumačiti te znakove koje nam, koje nam dolaze i oko nas, i u nama, i u drugima, i u životu samom i paziti šta tražimo, jer ono što tražimo možda nam se i ostvari. Jel? A, baš poput te jedne poeme koju vam želim na neki način za kraj pročitati, da vas uvijek vodi na tom putu. Ja je često ovako nekad jednom sedmično sebi ponovo pročitam, također iz moje knjige pa' koje kojeg vuka hraniš i kaže tražio sam, poslušajte ovo. Kaže tražio sam snagu i Bog mi je dao poteškoće koje su me osnažile. <laughs> tražio sam mudrost i Bog mi je dao probleme koje je trebalo riješiti. Tražio sam bogatstvo i Bog mi je dao mozak i tijelo da mogu raditi. Tražio sam hrabrost, Bog mi je dao prepreke koje je trebalo savladati. Tražio sam ljubav, Bog mi je dao ljude kojima je trebalo pomoći. Tražio sam usluge i Bog mi je dao prilike. Nisam dobio ništa od onoga što sam tražio, ali dobio sam sve što mi je ikada trebalo. Sa svim u životu što vam se dešava, dešava zapitajte se šta je ono što meni zaista nedostaje.